Gledajte emisiju Uživanje u svakodnevnom životu sa Joyce Meyer. Dobrodošli. Nijedan iznos novaca nije vrijedan vašeg mira. I nijedan iznos novaca nije vrijedan stresa s kojim se nosite ako imate raspored koji vam ne ostavlja ni malo vremena ni za što osim da trčite sve vrijeme. Htjela bih samo razgovarati s vama ovaj vikend o donošenju ispravnih odluka, jer su mnogi od vas koji prisustvujete ovoj konferenciji, čak i mnogi od vas koji gledate na televiziji, kršćani, imate Krista u svom životu. Nadam se i molim da će vas to potaknuti da donosite bolje odluke, ali postoje milijuni i milijuni kršćana diljem svijeta koji dalje donose loše odluke svaki dan. Ali svaka odluka koju donesemo doslovno je sjeme koje sijemo. A svako sjeme koje posijemo donijet će neku vrstu žetve u naš život. Govorit ćemo o mudrosti ovaj vikend. Biblija puno govori o mudrosti i kako je dobro biti mudar, a kako je ludo biti nerazuman. A mudrost, i želim da ovo upamtite, ako bilježite možete si zapisati, ali vjerujem da je mudrost, a ovo nije neka otmjena biblijska definicija, već moja definicija mudrosti i mislim da je ispravna. Mudrost uvijek odabire činiti sada ono čime će poslije biti zadovoljna. Jeste li zabilježili? Mudrost uvijek odabire činiti ispravno sada čime će poslije biti zadovoljna. Porazgovarajmo nakratko o novcu. 1 Timoteju 6.10 kaže, jer je pohlepa za novcem izvor svih zala, ne kaže da je novac zao, kaže da je ljubav prema novcu zlo. Ovo je moje osobno mišljenje. Mislim da je jedan od razloga zašto nas Bog traži da damo jedan dio svoga novca, prvinu svega što zaradimo, a ovo je cjeloživotna stvar. Svaki put kad dobijete malo nečega, Bog želi da date malo od toga. Zašto On to želi? Zato jer ne želi da ikada volimo novac. A jedini način da možete biti sigurni u to da nećete postati pohlepni je da postanete darežljivi. Jeste li me čuli? Rekla sam da je jedino moguće boriti se protiv pohlepe darežljivošću. Trebali bismo se bojati pohlepe više od jedne druge stvari, jer Biblija kaže da pohlepa lišava života svoga predsjednika. Razmislimo o nekoliko hipotetskih situacija. Recimo da George ima lijepu obitelj, ženu koju voli, nekoliko djece koju obožava. Ima posao koji nije previše udaljen od kuće, ne mora potrošiti puno goriva kako bi tamo stigao. Puno radi tijekom tjedna, ali nikada se od njega ne traže prekovremeni sati i ima dobre olakšice, znate. Stvarno dobre olakšice. On nije u upravi, on nije u vodstvu, ali George ima dobar život. On voli Boga, on voli svoju obitelj, on voli svoju ženu, on ima radosti, ima mir i dobiva ponudu za posao iz druge tvrtke. Oni su čuli da je dobar zaposlenik te su mu ponudili drugi posao u upravi gdje bi imao vlastiti ured, vlastito parkirno mjesto sa svojim imenom. To je veliko, znate. Te bi zarađivao dodatnih $200 mjesečno. Pa uzima posao zbog dodatnog novca i također zbog važnosti koju će osjećati kao šef, jer će njegovo ime pisati na parkirnom mjestu i tako bliže i tako dalje. Ali istina je da sada ima ljude pod sobom, ima puno više odgovornosti. Svaki put kad nešto krene po zlu u tvrtki, od njega se očekuje da bude tamo. Nestane struje tijekom vikenda, on mora biti tamo za vikend, ukratko počne izostajati dosta iz crkve. Nema ga više toliko kod kuće kao nekoć, a kada je poprilično frustriran i iscrpljen jer previše radi. Usput bio je veoma razočaran kada je dobio plaću taj mjesec nakon saveznog poreza, državnog poreza, gradskog poreza, poreza za socijalno osiguranje. Na kraju uopće neće dobiti tih $200. Zatim,
morao se početi odjevati drugačije za posao, te je morao kupiti bolju odjeću, zbog čega je morao kupiti više goriva, što je uzrokovalo više kvarova na njegovom autu. Kada je to konačno shvatio, možda je odvajao sa strane 65 do 70 dolara mjesečno. I za taj novac prodao svoj sretni život. I za tih 65 dolara mjesečno dobio je stres, glavobolje, bolove u želucu, bračne probleme. I njegov je odnos s Bogom sve više slabio. Ili evo Suzi, koja ima troje djece, a njen muž ima dobar posao. I znate, on zarađuje dobar novac, udobno im je, nisu bogati, ali udobno im je. I žive u kući, to nije velika kuća, ali lijepa je kuća, a tu ratu kredita mogu si priuštiti. Imaju odličnu djecu, dobre odnose s djecom, imaju vremena za crkvu i tako bliže i tako dalje. Neke Suzine prijateljice rade, pa je ona dobila ideju da ako bi ona radila, mogla bi biti poslovna žena kao i to da je majka kod kuće. Ne kažem da ima išta loše u poslu, ako je to nešto što želite raditi, mislim da je to sjajno, ali to nije najbolji izbor za sve. Različiti se ljudi mogu nositi s različitim stvarima i vjerujem ako će posao vama kao mami prouzročiti dosta naprezanja u obitelji, onda nemojte donijeti tu odluku samo da imate malo više novaca, jer na kraju nećete imati toliko novaca koliko biste i onako htjeli. Dok isplatite dadilju, platite savezni porez, državni porez, gradski porez, porez za socijalno osiguranje, mislim da još imate PDV, znate, to je samo. Sav se taj porez podeblja i onda imate više poreza. Amen. Ne kažem da je loše raditi. Mnoge od vas samohrane su majke i nemate izbora, ne samo da morate raditi jedan posao, već dva. I neki od vas puno puta danas zahtjeva da imate dvije plaće kako biste išli na posao. Ali ja samo govorim hipotetski. Nemojte donositi presudne odluke na temelju novca. To je glavna stvar koju pokušavam reći. Nemojte dozvoliti novcima da utječu na vaše odluke. Imate li mir u vezi toga? Hoće li to biti dobro za cijelu vašu obitelj? Hoćete li zažaliti poslije? Razmislite o tome što ćete zaista dobiti iz svega toga kad sve bude učinjeno. Već sada vam mogu reći, nijedan iznos novca nije vrijedan vašeg mira. Nijedan iznos novca nije vrijedan stresa s kojim se nosite, ako imate raspored koji vam ne ostavlja ni malo vremena ni za što, osim da trčite sve vrijeme. Sigurno možemo razumjeti da Bog ima puno bolji život za nas od toga da samo trčimo, idemo, jurimo, trčimo. Razumije li itko o čemu govorim? Radila sam to godinama i mislila da to radim za Boga. Sad, jesam li trebala raditi to što sam radila? Da, svakako, ali postojalo je puno stvari kojima sam trebala reći ne, a nisam. A to bi mi dalo više vremena kod kuće. Ne mogu više vratiti to vrijeme. I hvala Bogu što imam dobre odnose sa svojom djecom, ali postojale su stvari koje su se vjerojatno mogle izbjeći da sam bila na pravom mjestu u pravo vrijeme. U redu, dovoljno sam vas sve uznemirila, idem dalje. U Marku 10 vidimo bogatog čovjeka i želim da pogledamo tog čovjeka jer postoji pouka ovdje koju ne želimo propustiti ako ćemo govoriti nakratko o novcu. Postojao je jedan bogati mladi vladar koji je došao Isusu i rekao što moram učiniti kako bih naslijedio vječni život. Isus kaže, znaš zapovjedi, ne ubij, ne ukradi, poštuj majku i oca i tako dalje. Rekao je, sve sam to učinio, što još moram učiniti? On odgovori, Isus, stih 21, na toga Isus pogleda, zavoli ga i rekne mu, naglašavam dio zavoli ga jer vidjet ćete da se Bog priprema zatražiti ga da učini nešto uistinu teško, ali zatražio ga je da to učini jer ga voli. Jedno ti nedostaje. Hajde, prodaj sve što imaš. Podaj novac siromasima i imat ćeš blago na nebu. Onda dođi, slijedi me, hodajući istim putem kojim hodam ja. Sad, puno ljudi shvati ovo krivo i pomisli kako služiti Bogu znači da ništa ne mogu imati. Mrzim kad to ljudi misle jer Biblija kaže, ljubljeni, želim ti u svemu dobar uspjeh i zdravlja kao što je tvoja duša dobro. Bog želi da budemo blagoslovljeni. Rekao je to ovom mladom čovjeku jer je znao da mu novac predstavlja problem.
I kaže da je mladi čovjek, stih 22, na tu riječ lice se onomu smrkne, te se on udalji žalostan, jer je imao velik imetak. Ključna je riječ zadržavanje. Posjedovao je velik imetak. Sad pogledajte sljedeći stih. Isus pogleda naokolo te će svojim učenicima. Kako će mučno uči bogataši koji zadržavaju bogatstvo, zadržavaju ga u kraljevstvu Božje. Zato najbolje što možete učiniti je da budete darežljivi što je više moguće i nikada ne dozvolite tom duhu poklepe da vas obuzme. Jer vam mogu reći, ako mu dozvolite da vas obuzme, dovoljno nikada nije dovoljno. Neki od vas upravo sada imate više nego što biste ikada pomislili da ćete imati u cijelom svom životu i to vam ne pričinjava dugotrajno zadovoljstvo. Želite više. Hvala trima osobama ovdje koji razumiju. Hajdete. Velika kuća nije dovoljno velika, auto nije dovoljno nov itd. itd. Znate, mislim da je sjajno kad ste blagoslovljeni svakom dobrom stvari. Ali mi moramo biti davatelji, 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 davatelji. Nemojte dozvoliti novcu da donosi vaše odluke. Ako vam je brak u problemima, budite sigurni da donosite ispravnu odluku. Pitam se koliko ljudi koji gledaju upravo sada na televiziji imaju problema u svom braku, razmišljajući o odvojenom životu, razvodu. A ako ste rastavljeni, ne pokušavam vas osuditi. Rastala sam se u svojim 20-ima i trebala sam se razvesti. Moj me muž varao uokolo s drugim ženama. Kad sam zatrudnjala, rekao je svima da dijete nije njegovo, što je bila laž. Na kraju je završio u zatvoru zbog krađe. Nakon što sam se udala za Dave-a, nije prošlo dugo. Dave je molio za ženu, te je tražio Boga da mu da nekoga kome je trebala pomoć, pa mu je molitva bila odgovorena. Većinom mu je odgovoreno na molitvu. Ono što ću vam ispričati večeras dogodilo se prije 38 godina, pa pretpostavljam da smo Dave i ja bili u braku 7 godina, otprilike toliko. Još uvijek se sjećam kako smo stajali u spavačoj sobi naše prve kuće koju smo posjedovali, pa smo imali staklena vrata na ormarima. Ja sam nešto vadila iz ormara i pametovala Dave-u u vezi nečega. A on je jednim vrlo mirnim glasom rekao: dovela si me skoro do te točke gdje te više ne mogu podnijeti. Te je rekao, ako se stvari nastave ovako, onda iskreno ne znam što ću uraditi. Pa morala sam donijeti odluku jer sve do tog trenutka uvijek sam Dave-a krivila za sve. Ponašala sam se tako jer sam bila zlostavljena, a ponašala sam se tako jer sam radila i pokušavala biti kod kuće, znate, pokušavala sam se brinuti za djecu, imala sam previše toga. Dave je igrao vikendima golf i radio ovo i ono, a nije radio ovo i ono. Ali osjetila sam ozbiljnost u njegovu glasu. To je bilo svojevrsno upozorenje. I znate, puno nas puta Duh Sveti tijekom života upozorava, ali jako dobro to ignoriramo. Znate, ako vam supružnik kaže ne osjećam da se više vidimo ili ne osjećam da više razgovaramo, to je upozorenje. Obratite pažnju na upozorenja. Sluša li me itko? Ako ste umorni sve vrijeme, to je upozorenje. To nije život kakvim Bog želi da živite. Ako ste frustrirani sve vrijeme, to je upozorenje. Morate napraviti promjenu u vašem životu, a ono što uvijek želimo je da se sve oko nas promijeni. Želimo da se svi ljudi u našem životu promijene, želimo da se sve okolnosti promijene, želimo da se naš život promijeni, ali ne želimo da se naš životni stil promijeni. To vrijedi zapisati. Bože, jednostavno želim da promijeniš moj život. Stoga vam on da nekoliko stvari za uraditi. Ne želite ih učiniti jer ako to učinite, to će značiti promjenu životnog stila. A to nam se ne sviđa. Ja sam donijela odluku taj dan za koju vjerujem da je bila odluka koja je promijenila moju sudbinu. Odlučila sam da se trebam promijeniti. Te sam porazgovarala sa sobom, ako se ne promijeniš,
tvoj će te muž vjerojatno ostaviti, te sam se odlučila promijeniti i zatražila Boga da me promijeni. Previše ljudi odluči odustati kad se njihov brak nađe u problemu. Žele da se druga osoba promijeni, a oni ne kažu: Bože, promijeni mene. Naježim se kad pomislim, dok sam pripremala ove poruke, neke od odluka koje sam donijela, sjećam se kad sam donijela te odluke. Što da sam mu rekla taj dan? Pa, kolega, ti uradi što te volja, jer problem nije u meni. Sad, evo o čemu se radi. Da sam to učinila, ne bih bila ovdje večeras. Želim vam reći da kad sam zatražila Boga da me promijeni, On nije zamahnuo čarobnim štapićem pa sam bila ljubazna sljedeći dan. Mislim, prošle su godine u kojima se Bog obračunavao sa mnom i nikada neću zaboraviti. Prošla je godina i toliko sam se trudila biti dobra. O moj Bože, mislim, bila sam ljubaznija nego što bih ikada pomislila da mogu biti. Ne znam sjeća li se Dave ovoga, ali rekla sam mu jednoga dana: samo želim znati kako se osjećaš u vezi mene sada. Te sam očekivala nešto kao: dušo, postala si tako dobra. A on me pogledao i rekao: bolja si. Jer vidite, moje ponašanje bilo toliko loše. Bila sam jednostavno sebična i egocentrična. I zaista, znate što je bila prava istina? Nitko me nikada stvarno nije naučio kako živjeti. Znala sam ići u crkvu, ali nisam znala kako živjeti. Imala sam donekle dobru doktrinu. Znala sam o rođenju, o djevice, o trojstvu, o pričesti, o krštenju i, mislim, imala sve to, ali nisam znala kako živjeti. Prije nekoliko godina Bog mi je rekao: želim da naučiš moj narod kako živjeti. Pokušavam vas naučiti kako živjeti život za koji je Isus umro i krvario kako biste ga imali. Želim da živite i ne budete frustrirani, uznemireni sve vrijeme, puni mržnje, ogorčenosti, bijesa, ljuti na sve jer niste sretni. Zašto jednostavno ne odrastemo i kažemo: preuzet ću malo odgovornosti. Biću odgovorna za sebe. Ako se ponašam loše, nisi ti kriv, to je moj izbor. Pa, neću, promijenit ću se, ali želim da se i oni promijene. Hajdete, ovo ovdje je ispravno. Pa, promijenit ću se ako se ti promijeniš. Znate što, vi se morate promijeniti, promijenili se oni ili ne, jer vi ćete odgovarati Bogu za sebe, a ne za njih. A svatko od nas tko kaže da živi za slavu Božju, onda moramo biti voljni donositi ispravne odluke bez obzira na to što svi drugi rade. Mnoge od tih odluka mijenjaju život. Pogledajmo još dva stiha. Ponovljeni zakon 7, 1 i 2. Kad te Jahve, Bog tvoj, sad on govori o Izraelcima koji su imali neprijatelje. Postojali su svi ovi različiti narodi. Hetiti, Girgašani, Jebuseci, Kanaanci, svi imamo neke neprijatelje. Znate, to su šefovi koji gunđaju, loši susjedi, bolovi u leđima, siromaštvo, djeca, muževi, žene. Svi ih imamo. Stoga pogledajmo na to iz retrospektive. Kad te Jahve, Bog tvoj, uvede u zemlju u koju ideš da je zaposjedneš i kad ispred tebe otjera mnoge narode, Hetite, Girgašane, Amorejce, Kanance, Perižane, Hivice i Jebusejce, sedam naroda brojnih i jačih od tebe, sad pogledajte ovo, te kad ih Jahve, Bog tvoj, preda tebi, i vjerujem kada Bog
to stavio u vaše srce da je došlo vrijeme da se s nečim obračunate u vašem životu, to će biti u njegovo vrijeme u koje će vam to predati. Zbog toga se ne smijete usuditi čekati svoje vrijeme, jer ako je to u Božje vrijeme, imat ćete pomazanje koje će uzrokovati da se izlije i olakša vam to. Ali ako čekate na svoje vrijeme, dakle kada sam dobila tu potvrdu od svog muža nakon 7 godina braka, zašto se suočio sa mnom taj dan, jer je to bilo Božje vrijeme? On mi je dao dovoljno vremena da primim nešto iseljenja zbog zlostavljanja u prošlosti. Bila sam dovoljno ukorijenjena u Bogu da se ne povučem i pobjegnem. U tom određenom trenutku, kada sam bila suočena i osjetila bol u svojoj duši koju svi osjećamo kada postanemo svjesni svoje pogreške, Bog mi je izručio tog neprijatelja, lošeg ponašanja koje sam imala. To loše ponašanje bio je moj neprijatelj. Ako imate loše ponašanje, to je vaš neprijatelj. Nemojte samo sjediti i praviti se nevini. Ako ste sebični, to je neprijatelj. Ako se samo sažaljevate, to je neprijatelj. Ako se neprestano ljutite, to je neprijatelj. Te kad ih Jahve, Bog tvoj, preda tebi i ti ih poraziš, sad pogledajte ovo, udari ih prokletstvom, nemoj sklapati s njima saveza, niti im iskazuj milost. U redu, znate što mi činimo? Mi kažemo, pa da, želim se obračunati s tim i ali. I onda nabrajamo sve razloge zašto smo takvi kakvi jesmo. Morate biti nemilosrdni sa svojim neprijateljima. Biblija kaže, ako vas vaše oko sablažnjava, iskopajte ga van. Ako vas vaša ruka sablažnjava, odsjecite ju. To je sirov jezik. O čemu on govori? Ako postoji nešto što je sablažnjivo u vašem hodu s Bogom, onda to odsjecite. Riješite se toga. Nemojte očijukati s tim. Nemojte se igrati s tim. Nemojte se izgovarati za to. Samo se promijenite. Nitko se ne može sam promijeniti. Želim da to bude jasno kako vas budem prepustila razmišljanju. Kakve god odluke trebali donijeti, morate donijeti odluke. Bog ih neće donijeti umjesto vas. Vi se morate odlučiti. Želim se promijeniti, ali Bože, znam da se ne mogu promijeniti bez tebe. Kakve god promjene želite vidjeti, bolje vam je da se počnete moliti i trebate ustrajati u tome. Svaki dan govoreći Bogu, znam da sam ništa bez tebe, ne mogu to promijeniti bez tebe. Nije naš posao mijenjati sebe, naš je posao složiti se s Bogom i biti u riječi u tom području i proučavati riječ. Riječ ima moć u sebi spasiti vašu dušu. Jakov 1. Ako ćete proučavati riječ ne samo kao vježba, već mislim na proučavanje riječi. Proučavajte riječ i napravite kolegi iz problema koji god da je. I kako se budete hranili Božjom riječju, vaš duhovni dio postaće jači nego vaš tjelesni dio, pa će vam Bog dati pobjedu. Rat je u jeku i vi nećete više dozvoliti neprijatelju da pobjeđuje. Vrijeme je da se riješite svih neprijatelja i počnete donositi ispravne odluke. Može li netko reći amen?